Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo janjeći ragu s rajčicama pelat. Glavni sastojci za ovaj recept su tikvice, otkošteni janjeći but i rajčica pelat. Otkošteni janjeći but stavimo na radnu površinu i narežemo ga na kocke veličine zalogaja. Narezano meso sada stavimo u tavu na vruće maslinovo ulje. I kada je isparila skoro sva tekućina što je meso ispustila, preko mesa stavimo sjeckani luk. Promiješamo sastojke. Sve zajedno dobro posolimo. Dodamo još malo čilija s morskom soli. U tavu također dodamo grančicu ružmarina i jednu koricu cimeta. Sada smanjimo vatru. Preko janjetine protisnemo malo soka od limuna. Ulijemo suho bijelo vino. I dalje kuhamo na laganoj vatri. Za to vrijeme tikvice koje smo oprali, odrežemo im krajeve, prerežemo ih po pola, a zatim ih narežemo na polumjesece. I kada je vino na pola isparilo, po mesu protisnemo češnjak. Dodamo narezane tikvice. Rajčicu pelat zajedno sa sokom od rajčice. Malo ih rasporedimo. Malo ih izgnječimo kuhačom. Ulijemo toliko vode da pokrije sastojke. Poklopimo, smanjimo vatru i kuhamo na laganoj vatri. I nakon sveukupno sat i 10 minuta kuhanja, jelo je gotovo. Možemo ugasiti vatru i poslužiti ga. Na tanjure vadimo komade janjetine zajedno sa tikvicama i komadićima rajčice pelat. Ulijemo još malo tekućine. Preko svega pokapamo još malo ekstra djevičanskog maslinovog ulja. Začinimo svježim ljevenim paprom. I uz ovo jelo preporučam čašu bijelog vina Chardonnay. I to je to. Dobar tek!